infekcije i skašljavanju, mi danas tražimo da se stavi na listu HZZO-a, pa i ovo prilika da zamolim nadležne da se promišlja o životima ovih mladića koji je i onako kratak, ali da barem bude što kvalitetniji. Tako je. Nadležnima smo mi poslali jako puno pisama, međutim još nismo dobili odgovore na njih, ali isto tako dobila sam jako puno vaših pisama, poštovani gledatelji. Jedno od njih je i od oca Ivana Kovačića iz Omiša, koji ima dječaka sa spinalnom mišićnom distrofijom spinalna mišićna atrofija. SMA stračanica. Tako je. Dakle, on isto pita gdje sam tu ja, odnosno gdje je tu moje dijete, u iščekivanju je lijeka. Samo jedan mali dio ću vam pročitati. Dakle, spinalna mišićna atrofija je bolest zbog koje većina djece sa tipom 1 ne doživi drugi rođendan. Poštovani gledatelji, drugi rođendan. To je bolest zbog koje moj sin, koji je napunio 2 godine, ne hoda, jedva diže ruke, noge još gore. Prije godinu dana nije mogao samostalno ni sjediti. Nije potrebno biti roditelj da bi čovjek kao ljudsko biće sa srcem koje kuca u svakome od nas shvatio kako je gledati vlastito dijete od 2 godine, kako ne može dignuti glavu, kako ne može na noge stati, kako gleda drugu djecu u parku koji skaču, igraju nogomet, a on ne smije, i sve što druga djeca rade, on ne smije raditi. Dakle, živim u stalnom strahu da mu svaka i obična prehlada može biti pogubna. Zašto da izgubim dijete zbog prehlade ili gripe? Dakle, to me je stvarno potreslo, kao i mnoga vaša pisma, poštovani gledatelji, ali uistinu svaki ovaj roditelj ima pravo na odgovor i pravo na promptno odmah liječenje i da se dobije sve najbolje što može za svoga sina. Pa da, to su isto vrlo teški pacijenti. Spinalna mišićna atrofija ima više stupnjeva, najgora je tip 1 ili možda još tip 0 kongenitalna forma, izrazita slabost mišića, respiratorna insuficijencija i smrt u 2. godini života za ove najteže. Za ove malo lakše, to se prolongira s godinama, i tu je sad isto, to su roditelji koji vam toliko gledaju na internet, toliko vam istražuje, toliko vam, i njima se pokazalo jedno svjetlo na kraju tunela, a to je opet genska terapija. Ona nije tako specifična kao za ove nonsense mutacije, tu vam je svaka promjena mutacija na 5 u kraku kromosoma, po Evropskoj medicinskoj agenciji od ovoga proljeća unazad par mjeseci, registriran lijek za liječenje. I šta se sad javlja? Javlja se jedan ogromni strah u roditelja. To je lijek koji se jedan roditelj ne može priuštiti. Ne možete skupiti donacije, jer je to cjeloživotna terapija i izuzetno skupa. I tu država mora pripomoći. Ja ne sumnjam u ministarstvo, u državu, i mislim da su oni jako svjesni svega toga. Ja danas znam da je, ja to dijete ne znam, nije to moj pacijent, započeto liječenje, i što se sad javlja? Oni vam se svi u strahu, di sam ja tu? Svaki mjesec je ovdje važan. Sa punim pravom. Oni jesu tu, možda su im uskraćene informacije na odgovarajući način. Kad ne date informaciju, onda to uvijek stvara neku sumnju, iako sumnje ne mora biti. Znači, dijete koje sad prima terapiju, definitivno treba dobiti tu terapiju, ali treba se jasno, nije to veliki broj djece u kojima se trebaju uzeti papiri, i oni su već neki, i te, ja sam konkretno za određene pacijente slala, još nemam informaciju, i tu stvarno treba biti individualizirani i stručni pristup da li je neko dijete za tu terapiju. Taj odgovor mora uslijediti brzo, jer roditelji su nervozni, roditelji su nestrpljivi, to stvara jednu agresivnost. To I ne mogu čekati. I sumnju, stvara sumnju da li je tu nešto ispravno ili da to nešto nije ispravno. Mi smo već održali nekoliko sastanaka i udruga.